kad među njima imate velikih stručnjaka na različitim poljima, zašto ih tako nazivate? Uostalom, poznata vam je povijest, poznata vam je povijest umjetnosti. Ljudi sa posebnim potrebama mijenjali su svijet tokom povijesti. E, zato smo mi razmišljali u upravnom odboru, a evo, gledajući sve ovo što se dešava u svijetu danas u ovom savremenom vremenu,